Sa dosadašnjih 80 milijuna kuna koliko je iznosio proračun Belog Manastira novim rebalansom narastao je na 83 milijuna kuna, izvijestio gradonačelnik Tomislav Rob. Stabilni su prihodi i od poreza, sredstava tehničke, to jest pomoći koje su putem izravnavanja uplaćene iz Ministarstva financija, i komunalna naknada nam se evo nakon COVID krize vraća u nekakav obim koji je do sada bio, tako da ćemo to prenamijeniti u nekakva sredstva namijenjena održavanju. Od 1. siječnja gradonačelnik je najavio i smanjivanje poreznog opterećenja poduzetnika. Znači, neće više imati onaj 3% porez na alkoholna pića i tu će im evo izaći malo ćemo im izaći u susret da prebole ovu krizu koja ih je stvarno skoro uništila. Što se tiče potpora, povećavamo i potpore gospodarstvu. Do sada je isplaćeno 102 tisuće kuna za COVID krizu ugostiteljima, osigurano je dodatnih 300 tisuća kuna za mikro i male poduzetnike, a isplata se očekuje već u 11. mjesecu. Jedna od izmjena je da oni koji su dobili ovu potporu 2019. će biti ipak nižeg reda prioriteta. Prihvaćen je i program rada Savjeta mladih. 28. listopada Savjetu ističe mandat te pozivaju mlade Belog Manastira koji su zainteresirani na prijavu. Svi mladi se mogu prijaviti sa područja grada Belog Manastira i prigradskih naselja, eto do toga datuma, te se veselimo imati novi mandat i nove projekte i nove aktivnosti za mlade na području grada. Mogu se prijaviti na javni natječaj koji je otvoren na stranicama grada Belog Manastira i sve informacije također mogu pronaći na našoj Facebook stranici. Jedna od posljednjih aktivnosti ovog saziva savjeta je natječaj za izbor najbolje fotografije na temu Belog Manastira.